Molitva Isusu u muci po Marku. Gospodine Isuse Mesijo, hvala ti što kao otkupitelj dolaziš u ovaj naš svijet pun hlepnje za prijevarom i uskraćivanjem života. Svijet u kojemu se tako lako dajemo voditi zavišću. Isuse, ti si sveti pomazanik očev. Smiri naš pogled u dubokom otrenju tvojega križa i tvojega groba koji će ostati prazan. Želimo pažljivo poslušati kako na svom materinskom jeziku, razapet, uzimaš riječi psalma za svoju molitvu Otcu u presudnom trenutku tvojega života. Jer On je tvoj Bog od majčina krila. On ti je na grudima tvoje majke uljevao povjerenje i gradio sigurnost u tvojoj duši. Dopusti nam da zajedno s rimskim satnikom pod križem razmatramo tvoju presvetu smrt i sve se više klanjamo tebi, pravi čovječe, živi Sine Božji. Primi nas po svema u svoj savez koji si svojom krvlju sklopio da zauvijek budeš s nama, da zauvijek budemo tvoji. Otvoreno gledaš na pravu ljudsku smrt koju na sebe uzimaš i posvećuješ je. Daj nam da se ne bojimo ni kad nam je dolinom smrti proći, jer ti si s nama. Otvori nam uši da pažljivo slušamo kad jasno obećavaš da ćeš ići pred nama, vječni kralju Bože naš.